Nešto više turista i pokoj turistički vodič na Stradun. Iz društva turističkih vodiča Dubrovnik istaknuli su kako broje 400 članova, pri gospodarsko-obrtničkoj komori još 200, te oko 100 samostalnih vodiča, što ih čini najmnogobrojnim društvom ove vrste u Hrvatskoj. Nakon niza rekordnih godina, 2020. je za svih nešto potpuno novo. Nekolicina je odradila tek pokoju turu. Mi možemo nabrojati, ja mislim, na prste jedne ruke naša vođenja tijekom ove cijele godine. I ako to za većinu kolega je to 0%, dakle mislim stvarno nisu imali niti jedno vođenje, a za nas par to su toliko mali postoci, ne mogu čak reći ni da je to dvoznamenkasti broj u postocima. Situacija posebno teška i izazovna za one koji su nedavno postali turistički vodiči. Iz moje ciljane skupine stvarno više niko ne dolazi jer nema kongresa i vjerojatno dok god traje COVID neće ih biti. Isto tako ko gosti iz Engleske i Amerike koji jednostavno zbog COVID-a i uvjeta koje su propisale zemlje ne mogu doći ovdje. Pa najjednostavnije je iz moje pozicije reći ovako, prošle godine je bilo nešto, a ove godine je ništa, nula. Posla slabo imaju i oni koji su bili među najtraženijim vodičima. Ivan Vuković naglašava kako je broj turista iznimno malen, te ne dolaze s tržišta kojima smo bili okrenuti posljednjih godina. Kazao je kako sad vidimo koliko smo ranjivi, s obzirom na to kako nam nema ekonomije bez turizma. Jer u nas je bilo svega previše zadnjih godina, i turista, i vodiča, i restorana, i čega god se mogu sjetiti, ali je bilo i jako dobrih gostiju. Sad se ta kvaliteta gostiju izgubila jer ovi koji imaju novac ne žele riskirati svoje zdravlje. A ja se nadam, kao što se šetam svaki dan po Stradunu, neke stvari idu nabolje. Svakim danom je sve više i više ljudi. Iz društva turističkih vodiča Dubrovnik su istaknuli kako ovo možda prilika u kojoj možemo vidjeti kakvu vrstu turizma želimo, kakva destinacija želimo biti i kakve usluge ćemo nuditi i staviti ih u zakonske okvire kako ne bi svega opet bilo prekomjerno, a kako bi bilo posla za sve. So I'm not sure.